Drage mame, tate, bake, djedovi, moja današnja gošća u Mami intervju je jedna mlada, prekrasna dama, nekadašnja Miss Universe, danas vrlo uspješna poduzetnica. To je gospođa Ivana Delač-Đolo. Ivana, dobar ti dan. Hvala ti što si našla vremena za ovaj mali ženski ugodni razgovor. Dobar dan i vama, hvala na pozivu. Možeš li se sjetiti trenutka kad si doznala da si trudna? Kakvi osjećaji su te preplavili? Pa imala sam punih 26 godina i slijed događanja je zapravo bio takav nakon fakulteta, nakon zaposlenja u struci. Bilo je pravo vrijeme da budem i mama i trudnoća mi je došla u pravo vrijeme. Naravno da se sjećam plusa na testu i onog vala emocija, kad ne znate sad šta bi, od uzbuđenja, od sreće, od ne znate je li to tuga, je li to sreća. Miks neki. Da, nekakav miks, šta ću sad, uplašenosti, no međutim već je drugi dan sve sjelo na svoje mjesto. A kakva si bila trudnica? Jesu te nekakva raspoloženja, promjene raspoloženja? To bi trebala pitati zapravo mog supruga. Što su drugi rekli? Da. Evo, može drugi tako. su rekli da sam bila u redu, nisam imala nikakvih trudničkih prohtjeva, nisam htjela trešnje zimi, niti lubenicu. Sok od jabuke. Ne, nije bilo jabuke. Ne, bila sam, mislim, dobra trudnica, pravilno sam se hranila, dobila sam samo 7 kg u trudnoći, izbjegavala sam slatkiše, keksiće. Si bila prava uzorna trudnica. Prava uzorna trudnica, ali... Dobro, ali da čujem ali nije trudnoća išla glatko kako sam mislila da hoće, imala sam nekakvih malih poteškoća, ali na kraju, eto, rezultiralo morala si mirovati? Da, morala sam mirovati zadnja 2 mjeseca. Porod, kako ga se sjećaš? Kako je sve prošlo? Carski rez je bio. Dobila sam zapravo spinalnu, nisam htjela biti uspavana, zapravo to mi je liječnik savjetovao da će mi nakon toga biti mučno 2 dana i da neću vidjeti svoju bebu s obzirom da će me onda morat probuditi, dotad će se beba morati kupati, kao bolje uzmi spinalnu, budi svjesna svog poroda i onog uzbuđenja kad beba dođe na svijet. Tako je i bilo. Tata, kako se snašao? Tata je morao biti van rađaone s obzirom da nije dozvoljeno, tada nije bilo dozvoljeno da se pri carskom rezu, s obzirom da ipak to operativni zahvat i ne da Bože može doći do komplikacija, tata je čekao izvan. Što je rekao, kako se osjećao, jel ti kad spomenuo nešto? Je, uzbuđeno, odmah drugi dan kad smo bili zapravo u apartmanu, kupujem odmah maketu automobila, kao je odmah igračaka milion, doček zapravo kući smo imali uz puno balona i naravno tata je bio ponosan jer dobio sina, ali... Jel za tulumario? Nije. Ne, nismo neki tipovi koji tulumare. Ne, on s dečkima. Nije. Ono mislim da su išli samo na nekakav ručak. A ko zna, možda je, pa svo ovo vrijeme mi nije rekao. Pa dobro, i ručak, to je isto nekakva proslava sigurno. Pa da, mirna proslava je sigurno bila, ali nisu lumpali do kasnih sati. I kako si se osjećala kad si došla kući? Prva noć s bebom, evo, kod kuće. Kako je to izgledalo? Ako pitate jesam li provjeravala dijete diše svaki 5 minuta, nisam bila ta mama. No je bio ko švicarski sat, svaka 3 sata se budio na podo i onda bi spalo. 3 sata spava pa se hranimo 10-15 minuta, onako lijepo je jeo. Od početka je lijepo jeo, nisam imala problema da zaspe ili da taj dojenje dugo traje, baš onako kako treba biti. A kakva si ti kao mama? Kako bi ti sebe opisala ili kako te drugi opisuju? Jesi opuštena kada negdje odeš bez djeteta? Da li si prebrižna, čak i to postoji? Jesam. Prebrižna sam, prestroga sam. Mogu reći da sam prestroga jer su moji roditelji mene strogo odgajali. Strogo, što sad opet znači biti strogo? Nema tu nikakve batine, ali se zna ko je gazda u kući, znaju se pravila ponašanja i znaju se da mama i tata uvijek moraju biti autoritet, ali samo kako bi dijete nečemu naučili. Noa ima sobu za razmišljanje, dan danas. Sobu za razmišljanje, dobro da čujemo, čekaj, ovo mi je zanimljivo. Šta je to nešto novo? Što je u toj sobi, samo bijeli zidovi? Ne, u toj sobi je kauč, to je kao soba za peglanje ili gostinska soba mi to zovemo. Onda Noa sjedi na kauču i razmišlja o svom postupku što je napravio. To je zapravo bilo super kad je bio mali jer onda zbilja nije bio svjestan svoje pogreške, nego onda se vrati i ja kažem Noa, i što si krivo napravio? Onda kaže pa nisam smio, ja kažem bravo Zlato jer to sad zažal to više nije u redu, da znaj neće više nikad.
Evo za 10 minuta opet, onda opet u sobu za razmišljanje, Zlato, ali što smo razmišljali u sobi? Da to ne bi smjelo biti tako. No, međutim, sa 6 godina, sad već ima 6, kad nešto napravi u startu zna da to ne smije raditi, nego me provocira i sad soba za razmišljanje ne funkcionira na taj način kako je funkcionirala kad je bio mali. Sad su kazne, sad nema kupnje igračke koju silno želi. Sladoleda. Nema sladoleda, nema nekih Lego City-a ili šta sad klinci vole sa 6, ali skupljamo točkice. 5 točkica crvenih je nagrada, a ako dobije plavu točkicu jer je bio zločin, se križa jedna crvena. Sad jako dobro pazi, to je jedan super sistem. Jako dobar, moram se s tobom složiti. A tko je stroži, ti ili suprug? Ja treniram strogoću, odnosno uvijek je mama ta koja je baba roga, ali sam primijetila kad se tata naljuti i kad tata povisi ton, onda nema više pregovaranja. Sa mnom je uvijek neko prigovaranje u džiru, mene se uvijek pokušava manipulirati da popustim, ja sam valjda mama, on je sin, ali kad tata povisi ton ili dovoljno je samo ovako da stisne obrve, a nije to tako često, on se već ukipi, aha, sad je postalo opasno. Kako usklađuješ majčinstvo i karijeru? Pa teško, sve teže, s obzirom da je današnja generacija mladih, ako ima mogućnosti zaposlenja i posla, onda si ga natrpamo čak i previše. Dakle, uvijek kad radiš misliš uvijek mogu više, uvijek hoću više, uvijek želim više, ali dobro, eto, hvala Bogu na vrtićima, baka servisima, očevima, dakle uvijek smo si potpora, kad suprug radi, onda sam ja popodne ta koja čuva dijete, kad ja radim, onda on čuva. Bila si Miss Universe 2003. Jao, kako vrijeme leti. Punih 10 godina. Da. Pa evo, što bih ti napravila da ti Noah dođe jednog dana i kaže da bi on baš želio biti maneken i da bi on baš se prijavio na izbor za mistera? Koja bi bila tvoja reakcija? Mi smo roditelji koji bi trebali podupirati svoju djecu što god da nam kažu, ma što god činili, samo ih usmjeravati na pravi put, odnosno pokazivati im kako koračati svijetom. Rekla bih da, ne smijemo ništa braniti, nećemo ništa braniti, dapače ja sam bila Miss i ne vidim u tome ništa loše. Evo i za kraj, Ivana, imaš li možda nekakav savjet za naše mame, buduće mame? Sad će reći, gle, sad savjetuje ko da ih ima 5. Dobro, ali imaš staža, 6 godina, već nešto znaš. Da, pa imam staža, nemam nikakvu posebnu poruku, osim možda da treba slušati svoje dijete i da treba disati skupa sa svojim djetetom, da vrijeme zapravo treba iskoristiti u igri, jer djeca jako brzo rastu, mijenjaju se i vrijeme jako brzo prolazi. I zapravo treba osluškivati njihove želje i potrebe i ponašati se u skladu s tim. Hvala ti puno što si bila moja gošća.